Feričancima službeno je započela ovogodišnja berba grožđa, u kojoj sudjeluje 50-ak berača. Prema tradiciji grožđe se bere ručno, a radnici dolaze iz cijele Slavonije. Početak berbe u Feravinu u znaku je Frankovke, sorte koja je nadaleko proslavila ovu slavonsku vinariju. Nakon uzorkovanja i mjerenja osnovnih parametara poput slatkoće i kiselosti, u berbu se kreće s Frankovkom i Graševinom. Berba se nastavlja u prvom tjednu rujna sa sortom Zweigelt, Bijeli Pinot i Chardonnay. Unatoč vrlo zahtjevnoj vegetacijskoj godini, s mnogo oborina i rizikom bolesti, kao i ekstremno visokim temperaturama i čestim izmjenama vrlo toplog, vlažnog i hladnog vremena, grožđe je u odličnom zdravstvenom i kondicijskom stanju, pa se očekuju sjajna vina. Prinosi će biti standardne kvalitete, ali nešto manji u odnosu na prošlu godinu koja je bila iznimno rodna. Ove godine izuzetno je bilo teško sačuvati vinograde od bolesti i korova. Ipak na početku berbe osim na grožđu fokus je bio i na radnicima, koji se prvog dana okupilo 46. Optimalan je broj, potvrđuju nam to iz vinarije za sam početak. Iako mnoge tvrtke muku muče s pronalaskom radnika, Feravino je tome doskočilo. Amalija Lijović, voditeljica odjela vinogradarstva, zajedno s još nekoliko enologa posjetila je prve berače kako bi se uvjerila u kvalitetu rada te osluhnula njihove potrebe. Evo, danas je počela berba, da li je to bio savršen trenutak i što ste čekali s početkom? Evo, današnji dan, ovako prekrasan, ugodan i topao, počeo je naš službeni početak berbe. Berba je započela sa linijom Franceske, znači naša pjenušava vina koja proizvodimo sa Charma tehnologijom. Beremo bazu iz Frankovke na ovom položaju na 216 metara nadmorske visine. Idealni su parametri i optimalni za proizvodnju baznog vina, tako da smo započeli s time. Dobro. Evo, što bi rekli na kvalitetu općenito grožđa zbog ovih vremenskih uvjeta koji nisu bili nekako predvidivi u ovo godišnje doba? Godina je definitivno bila nepredvidiva i dinamična. Imali smo velike oscilacije u temperaturama i u ovom trenutku je pretoplo i prevruće za dozrijevanje grožđa, ali biljka se bori. Po dosadašnjim pokazateljima, parametrima, lijepo dozrijeva, harmonično. Kiseline su nešto višlje, što nama odgovara za bazu za pjenušava vina. Kako se beru uzorci kroz svaki tjedan, kako se kreću parametri, tako se pokazuje da dozrijeva kako treba. Zdravstveno stanje je izvrsno, bilo je izuzetno teško sačuvati vinograde i od bolesti i od korova. Korovi nas još muče u okolici gdje nismo uspjeli odraditi tarupiranja, ali to nije u samim nasadima, tako da je okej. Što se onda tiče vina, kako će ono biti ove godine? Mi očekujemo izvrsna vina. Odradili smo defolijacije na crnim sortama. Cvatnja je bila nešto slabija i grozdovi su rehuljaviji, što zapravo odgovara za linije vrhunskih vina. Biće jači ekstrakti, boje, bit će boja aromatičnost i voćnost. Bijele sorte su izvrsno rodile. Lijepo su se oplodile, tako da će biti i prinosa. Mislim da je to sve nekako na razini jedne normalne godine, bez obzira na velike izazove. I sad još u vezi radnika, sad kažu da ih ima će oko 50-ak. Da li ste zadovoljni općenito odaziv nas je prvi dan, ali prošlogodišnjom godinom mislite da će biti problema pronalaska nalaska? Pa mi za sada dobro stojimo sa radnom snagom, sa pronalaženjem. Znači 50-ak radnika nam je optimalno koliko uzimamo u samom početku berbe i to bude prvih 5 dana otprilike, onda se popnemo do 100. I to je ono optimum koji mi trebamo za pobrat sve vinograde u rokovima. Znači ove godine je tvrtka odlučila odraditi jedan iskorak i privući radnike, dati im bolje uvjete rada koliko je to moguće, jer vidite iz priloženog da su uvjeti rada jako teški. Radi se na visokim temperaturama, pa nastojimo osigurati topli obrok kao okrepu i hladnu svježu pitku vodu. Ovoga osiguranje prijevoz radnicima i podignute su naknade za 15% po učinku berber, bere se po kilaži. Do sada su zadovoljni, ali osluškujemo svakako njihove želje, jer cilj nam je kao i njima ostati raditi ovdje kod kuće, ne otići van, a nama zadržati ih ovdje jer nam trebaju. Berba na oko 165 hektara vinograda u Feričancima potrajat će oko mjesec dana, ukoliko 100-tinjak berača bude pratilo lijepo i suho vrijeme. Od 18 godina, ali pošto sam radila u modnoj konfekciji 22 godine, onda sam opet prešla vamo. Dobro. I tako skroz. Koliko sad godina imate? 70. I dokad ćete, dokad mislite nastaviti, brat? Budem mogla radit. Znači da berba nije toliko naporna i za starije i za mlađe? Ne, ne mogu nositi, imam nosača. I onda mi je lakše, ja samo berem, on nosi. Jeste zadovoljni zaradom koju zaradi? Jesmo, malo su nam digli, dali jauzinu i mi smo svi sretni. Ja volim brat grožđe i uživam u njemu. Dokad radite dnevno? Sad ne znamo, to nam je sad prvi dan. Prvi dan, pa vidjet ćemo
Valj neće dugo, nećemo pretjerivati. Kako je grožđe, jel fino, jeste probali? Pa nisam još probala. Ne. Kvaliteta je jako dobra, biti sve jeld. Ovo, prvo što se sad bere, to bjeremo za pjenušce, šampanjce ili kako se to selektivno zove. Mora imati veću kiselinu, tako pH vrijednosti koje kakve jeld koje treba biti. To enolozi se s njime bave sve dalje, a mi ostali smo tu da ostalo radimo jeld. Uslužujemo ljude i tako sve ostalo. Danas imamo 46 radnika u berbi, a tijekom idućih dana će se to pojačavati. Bit će između 50, 70, 80 ljudi, sve zavisi koliko ljudi će biti dragovoljni doći u berbu i raditi.